Io mi pur sei koji su hrvatsku vojsku odlučili sačekati u svojim domovima, gdje su i pronađena njihova beživotna tijela. Tehničke jedinice Lučko počinili su zločin nad šestero civila kada su ubijeni Miloš Grubor, Marija Grubor, Milica Grubor, Jovo Grubor, Đuro Karanović i Jovan Grubor. Ovdje pomenutih u mjestu svjetlosti zelenilo i osvjetlo učinili riječju djelo mile vještu tim kao dobri Bog oprosti. Ja pamjat, vječna ja pamjat.
Ja sam baš nešto...